Lijep pozdrav svima, ja sam Toni Milun, a lekcija koju radimo, adicijski teorem. Prvi zadatak je izračunati sinus od 105 stupnjeva. Vi imate u vašim tablicama vrijednosti sinusa za određene kuteve, 0, 30, 45, 60, 90, 120 itd. Ali nemate za 105. Pa možete li 105 prikazati kao zbroj ili kao razliku nekih ovih poznatih vrijednosti? Evo možemo, vidite, je li 105 45 plus 60? Je, dakle, umjesto 105 pišem 45 plus 60. I što sad činim? Koliki je sinus od 45? Pogledamo u tablici. Korijen iz 2 kroz 2. Sinus od 60 je korijen iz 3 kroz 2. I sad, sinus od 45 je korijen iz 2 kroz 2, sinus od 60 je korijen iz 3 kroz 2, zbrojimo i dobijemo korijen iz 2 plus korijen iz 3 kroz 2. Provjerim rješenje. Nije baš najbolje. Samo. Halo, Vedade, imam problem. Ne znam riješiti jedan zadatak. Kad možeš doći? Dobro, pusti curu, to ćeš poslije. Ajde, dođi, molim te, studenti me čekaju tu. Dogovoreno. Vedad će sad doći pa će mi pomoći. Vedad je tu. Pa Vedad, šta ja ovdje krivo radim? Nije mi jasno. Pa profesore, formula za zbroj sinusa dvaju puteva ne glasi ovako nego. Aha, znači ima formula. Tako. Aha, dobro. Sinus od x plus y jednako sinus x puta cosinus y plus cosinus x puta sinus y. O Bože, su ti matematičari morali sve zakomplicirati, pa zar nije moglo ovako jednostavno? Ovaj način je ispravan. Znači, to je prava formula. Ok, znači ovako, Veda, da ja ću početi pa me ti ispravlja ako mi ne bude dobro. Dakle, sinus od 105. Ja taj 105 stupnjeva mogu rastaviti kao 45 plus 60. To mi je valjda bilo dobro, jel? Yes. Znači, 45 stupnjeva je x. Tako je. A 60 stupnjeva je ovaj y. Znači, to je sada sinus od, ovako tu čisto pisati, sinus od 45 stupnjeva puta kosinus od y, što je 60, plus kosinus od 45 puta sinus od 60 stupnjeva. Dobro, e sad, evo, Vedade, možeš ti malo pa ćemo se kombinirati. Dakle, sinus od 45 stupnjeva, kao što ovdje piše, je korijen iz 2 kroz 2. Kosinus od 60 stupnjeva ovdje ne piše, ali on iznosi... Jedna polovina. Tak. Sad, sad malo vi. Ko će mi kosinus od 45? Joj, Antonija Mandić, daj nemoj ti, sve ti. Ima li neko drugi? Nema, ajde dobro, ajde Antonija, reci. Kosinus od 45 stupnjeva je korijen iz 2 kroz 2. Dobro, evo hvala Antoni. Dakle, imamo kosinus od 45 stupnjeva je također korijen iz 2 kroz 2, a sinus od 60 stupnjeva, kao što tu piše, je korijen iz 3 kroz 2. Sada je to jednako, korijen iz 2 kroz 4 plus korijen iz 2 puta korijen iz 3 je korijen iz 6 kroz 4. Aha. Samo korijen iz 2 puta, a da je bilo recimo korijen iz 2 plus korijen iz 3, je li to onda korijen iz 5? Ne. Ne. Znači kad je zbrajanje korijena ne možemo, ali kad se korijeni množe, onda ih možemo pod isti korijen i pomnožiti 2 puta 3 je 6. Super. I konačni rezultat je onda korijen iz 2 plus korijen iz 6 kroz 4. Mm-hmm. To je to, znači ne smijemo sad reći da je to korijen iz 8, to ne vrijedi. Dobro, hvala Vedadu, evo vidite da nema njega. Šta bi sad bilo? Vidimo se u sljedećem videu.